Koja su vaša očekivanja od utakmice? Idu li ekipe na pobjedu ili bi se obje zadovoljile bodom? Pa ajde mali intro u ono što će se zbivati za 6 dana. Miho, ajde ti malo. Znaš da nikad sada treneri ne idu na bod. Da. To to. Znaš šta, Dinamov eventualni prolazak u iduću fazu natjecanja je win-win-win. Jer Dinamo kao Dinamo je prošao u drugu fazu natjecanja, prošao se ovaj playoff, ali si isto tako dobio dvije utakmice koje će se igrati u ovom terminu tjednom i samim time si u neku ruku dobro napravio za Hajduk i za Rijeku koji se bore s tobom, jer financijski nije toliko velika injekcija taj prolazak, ali može ti te dvije utakmice biti dosta opasne što se tiče samog HNL-a i balansiranja između ta dva natjecanja. Inaš protiv imat ćeš i kup i onda ćeš zaredat sa, ne znam, 5-6 tjedana gdje ćeš stalno imat utakmicu međutjedno i može to biti... Odgođena s Varaždinom? A vidit ćemo, će svoje igrati. Zaboravio si na to. Varaždin će igrati kad bude polufinale Europskog prvenstva.